Glava 29. Ovo su riječi zavjeta koji zapovjedi Gospod Mojsiju da učini sa sinovima Izraelovim u zemlji Moapskoj, osim zavjeta koji je učinio s njima na Horebu. I sazva Mojsije sve sinove Izraelove i reče im: Vidjeli ste sve što učini Gospod na vaše oči u zemlji Egipatskoj, Faraonu i svim slugama njegovim i svoj zemlji njegovoj. Kušanja velika koja vidješe oči tvoje, one znake i čudesa velika. Ali vam ne dade Gospod srca da razumijete, ni očiju da vidite, ni ušiju da čujete do ovoga dana. I vodih vas 40 godina po pustinji. Ne oveštaše haljine vaše na vama, niti obuća tvoja ovešta na nogama tvojim. Hljeba ne jedoste, ni piste vina i silovita pića, da biste poznali da sam ja, Gospod Bog vaš. I kad dođoste na ovo mjesto, izide Sehon, car Hezebonski, i Og, car Bazanski, pred nas u boj, i pobismo ih. I uzesmo zemlju njihovu i dadosmo je u nasljedstvo plemenu Rubenovu i plemenu Gadovu i polovini plemena Manasina. Zato držite riječi ovoga zavjeta i tvorite ih, da biste napredovali u svemu što radite. Vi stojite danas svi pred Gospodom Bogom svojim, glavari od plemena vaših, starješine vaše i upravitelji vaši, svi ljudi Izraelci, djeca vaša, žene vaše i došljak koji je u vašem okolu i onaj koji ti drva siječe i onaj koji ti vodu nosi, da pristaneš na zavjet Gospoda Boga svojega i na kletvu njegovu koju čini s tobom danas Gospod Bog tvoj, da te danas postavi sebi za narod i da ti on bude Bog kao što ti je rekao i kao što se zakleo ocima tvojim, Abramu, Izaku i Jakovu. I ne s vama samim činim ovaj zavjet i ovu kletvu, nego sa svakim koji danas stoji ovdje s nama pred Gospodom Bogom našim i sa svakim koji nije danas ovdje s nama. Jer vi znate kako smo živjeli u zemlji Egipatskoj i kako smo prošli kroz narode kroz koje smo prošli. I vidjeli ste gadove njihove i idole njihove od drveta i od kamena, od srebra i od zlata koji su kod njih. Neka ne bude među vama čovjeka ni žene, ni porodice, ni plemena, kojemu bi se srce odvratilo danas od Gospoda Boga našega, da ide da služi bogovima onih naroda. Neka ne bude među vama korijena nakon bi rastao otrov ili pelen. I čuvši riječi ove kletve, da se ne pohvali u srcu svom govoreći: Biću miran ako uzidem za onim što u srcu svom smislim, dodajući pijanstvo žeđi. Neće Gospod oprostiti takome, nego će se onda raspaliti gnjev Gospodov i revnost njegova na takoga čovjeka. I pašće nanj sva kletva koja je napisana u ovoj knjizi i istrijebit će Gospod ime njegovo pod nebom. I odlučit će ga Gospod na zlo od svih plemena Izraelovih po svim kletvama zavjeta napisanoga u knjizi ovoga zakona. Tada će govoriti potonji naraštaj, sinovi vaši koji nastanu od vas i došljak koji dođe iz daleke zemlje, kad vide zla u zemlji ovoj i bolesti koje će Gospod pustiti na nju, zemlju ovu opaljenu sumporom i solju, gdje se ne sije niti što niče, niti na njoj raste kaka biljka, kao gdje je propala Sodoma i Gomora, Adama i Sebojim, koje zatr Gospod u gnjevu svojem i u jarosti svojoj. Govorit će svi narodi, zašto učini ovo Gospod od ove zemlje? Kakva je to žestina velikoga gnjeva? I odgovarat će se, jer odustaviše zavjet Gospoda Boga otaca svojih, koji učini s njima kad ih izvede iz zemlje Egipatske. Jer idoše i služiše drugim bogovima i poklanjaše im se, bogovima kojih ne znaše i koji im ništa ne dadoše. Zato se Gospod razgnjevi na tu zemlju i pusti na nju sva prokletstva zapisana u ovoj knjizi. I istrijebi ih Gospod iz zemlje njihove u gnjevu i u jarosti i u ljutini velikoj i izbaci ih u drugu zemlju kao što se vidi danas. Što je tajno, ono je Gospoda Boga našega, a javno je naše i sinova naših dovijeka, da bismo izvršavali sve riječi ovoga zakona.